Poštovani kolege, dragi građani, digitalni euro, digitalni identitet, digitalni zdravstveni podaci dostupni farmaceutskoj mafiji dovest će i imat će za posljedicu ukidanje slobodnog čovjeka puno prije nego što je to bilo tko od nas očekivao. Kada nam uskoro stigne nova takozvana pandemija, onima koji ne dođu na njihov predviđeni termin uštrcavanja, istovremeno jednim klikom bit će ukinut njihov digitalni identitet, pristup novcu, pristup zdravstvenoj skrbi, biti će blokirani jednim klikom. Prošlogodišnje odluke vlade Kanade i Novog Zelanda su nam savršeni primjeri koliko je takav crni scenarij uistinu moguć i u srcu Europske unije. Hoćemo ga dozvoliti? Ja sigurno neću. Hvala.